Teška aortna stenoza je ozbiljno stanje koje zahtijeva intervenciju liječnika. Jedino dugoročno i vrlo učinkovito rješenje je ugradnja novog aortnog zaliska, što u Magdaleni radimo putem katetera ili kirurškom zamjenom. Kirurški zahvat se izvodi u općoj anesteziji, tako da pacijent ne osjeća nikakvu bol. Kirurzi kroz otvorenu prsnu kost pristupaju srcu i uklanjaju zadebljali stari zalistak. Potom na isto mjesto ugrađuju novi zalistak koji može biti ili mehanički ili biološki. Mehanički je napravljen od umjetnog materijala, traje doživotno i zahtijeva stalnu terapiju za razređivanje krvi. Biološki zalistak je napravljen od prirodnih materijala, traje 15 godina i ne zahtijeva stalnu terapiju protiv grušanja krvi. Vrstu zaliska kirurg odabire u prijašnjem dogovoru s pacijentom, ovisno o njegovoj dobi i općem stanju. Operacija traje 3 do 4 sata, tijekom kirurškog zahvata pacijentovo srce je zaustavljeno, a umjesto njega pumpa mašina srce pluća. Nakon završetka zahvata, srce sa novim zaliskom se ponovno pokreće i provjeravaju se njegove normalne funkcije. Nakon operacije pacijent provodi nekoliko dana na odjelu intenzivne njege, zatim još tjedan do 2 u bolnici radi što boljeg i bržeg oporavka. Prvih par tjedana nakon operacije pacijenti trebaju postepeno vraćati snagu kako bi se vrlo brzo nakon toga u potpunosti oporavili i nastavili sa svojim svakodnevnim životom. Iako je ova operacija prilično velika, moderna kirurgija i napredna skrb u Magdaleni danas ga čine vrlo učinkovitim i sigurnim. Život naših pacijenata nakon ovog zahvata postaje kvalitetan, bezbrižan i dug.